Izvorno je autor pjesme Mabel Way. I ona nam je poslužila kao neka vrsta uvoda u temu današnje slušaonice sa više strana, znači ne samo u smislu Vlahe Paljetka kao izvođača, nego i kao autora prepjeva stranih hitova. A ujedno nam je poslužila i kao uvod u smislu zvuka kojeg ćete danas slušati. Znači, riječ je o ploči Edison Bell Pencale iz 20. godina prošlog stoljeća. Moje ime je Jelka Vukobratović, sa mnom je i kolega Igor Mladinić iz glazbenog odjela Gradske knjižnice. Ovo što ćete večeras čuti i na što ste večeras došli je prva slušaonica u sklopu projekta Diskografska industrija u Hrvatskoj od 1927. do kraja 50. godina, koju financira Hrvatska zaklada za znanost. S obzirom da ćemo današnju slušaonicu održati u Gradskoj knjižnici Zagreb, ona je ujedno i dio projekta, odnosno ona je ujedno i dio mjeseca Hrvatske knjige. Zahvaljujemo se puno Gradskoj knjižnici i glazbenom odjelu, naročito gospođi Sanji Vukasović Rogač na pomoći oko organizacije i na gostoprimstvu. Znamo da je u današnjim uvjetima naročito izazovno i teško bilo što organizirati, pa i u tom smislu puno vam hvala. I hvala naravno i kolegi Mladiniću, kojem je rana diskografija i dio teme doktorskog rada. Tako da je, dok smo predložili da prvu slušalnicu održimo ovdje kod njih, je zapravo dosta entuzijastično i s voljom prihvatio. Spomenula sam da je riječ o prvoj slušalnici u sklopu projekta. Treba u tom smislu reći i da je projekt Hrvatska diskografska industrija, odnosno diskografska industrija u Hrvatskoj od 27. do 54. godišnji, da nam je ovo prva projektna godina. Inače, voditeljica projekta doktorica Najla Ceribašić sa Instituta za etnologiju i folkloristiku i uz nju na projektu radimo još sedmero kolega sa različitih zagrebačkih institucija. Ideja je da se u svakoj projektnoj godini održi nekoliko ovakvih javnih slušaonica od dvije do četiri, a inače je projekt istraživački fokusiran na taj već spomenuti rani period domaće diskografske industrije i to upravo na domaću proizvodnju gramofonskih ploča koja se odvijala u sklopu triju tvornica. To su bile Edison Bell Pencale koja je djelovala od 27. do otprilike 37. Zatim Elektroton koja je djelovala od 38. do 45. i Jugoton koji je oformljen 47. godine, s time da se kod Jugotona, znači, se bavimo samo
periodom do kraja 50-ih, odnosno periodom kad je stala proizvodnja ploča na Šelaku. I to je način na koji smo zapravo zaokružili taj period, znači zadržavamo se na pločama koje su od Šelaka i koje su se vrtile na 78 okretaja. Treba reći da su sve te tri tvornice bile locirane u Zagrebu i da se zapravo njihovoj proizvodnji, njihovim djelatnostima još uvijek premalo zna, čak i u smislu tome da se njihova građa nigdje sustavno nije pohranjivala, pa nam je to jedan od prvih ciljeva i zadataka da pokušamo sakupiti ploče, informacije o pločama, s time da treba reći i to da nam nije, da nam zadatak nije sakupljati fizičke ploče, nego ćemo znači sve informacije o njima podići na digitalnu bazu podataka koja će jednom kad završimo sa poslom biti i javno vidljiva i javno pretraživa. Onda u nekom kasnijem postupku analize te baze podataka ćemo onda pokušati vidjeti u kakvom je repertoaru bila riječ, ko su bili izvođači, ko su bili autori i što nam to sve skupa govori o ranoj diskografskoj industriji u Hrvatskoj. S obzirom da, kao što sam rekla, ta građa nije nigde sustavno pohranjivana, trenutno smo u arhivskom radu pregleda arhiv raznih institucija, ali smo ujedno svjesni toga da neke od ploča možda nećemo naći nigdje drugdje osim u privatnim kolekcijama, pa ovim putem i putem svake iduće slušaonice pozivamo i privatne osobe, privatne kolekcionare koje možda negdje u svom posjedu imaju starih Šelak ploča i voljni su s nama podijeliti materijale koje imaju i znanja o njima koje imaju. Iz nekog razloga mi se ne vrti prezentaciju. Pravi sam mišljen. Ovo su neke osnovne informacije o projektu kojeg sam već rekla i osim toga su tu i podaci o adresama na koje se možete javiti za bilo koji oblik suradnje. To je prije svega naša email adresa projektdiskograf@gmail.com. Imamo i svoju web stranicu koja je na stranici Instituta za etnologiju i folkloristiku, koja je institucija koja je nositelj ovog projekta, a imamo i nedavno postavljenu Facebook stranicu koja se zove projekt Diskograf. Već u samom ovom početnom dijelu posla kojeg sam već spomenula, a to je sakupljanje ploča i zapisivanje podataka koje imamo na naljepnicama ploča, već je sad znači moguće uočiti neka imena koja odskaču ili putem prethodno postojećih digitaliziranih snimaka tih ranih ploča je moguće uočiti neke zanimljivosti. Pa je tako jedno od imena koje se već sada u tom procesu počelo češće pojavljivati je i Vlaho Paljetak. Vlaho Paljetak koji je surađivao sa tvornicom Edison Belpenkala igrajući unutar njihove proizvodnje zapravo više struku ulogu. On je bio i izvođač pjesama, pjevač, bio je i autor pjesama i bio je autor prepjeva stranih hitova, a izgleda da je neka vrsta aranžera ili se barem tako sada čini. Inače, Vlaho Paljetak nije nepoznato ime u široj javnosti. Poznato je da je riječ o Dubrovčaninu koji je veći dio svog života proveo u Zagrebu, da je i u Zagrebu na raznim javnim mjestima nastupao pjevajući bilo vlastite pjesme, bilo strane hitove, bilo često se prateći
prateći sam sebe na gitari, znači kao neka vrsta prvog kantautora. Inače je bio zaposlan kao šaptač u operi i surađivao je sa brojnim glazbenicima u tadašnjem Zagrebu. Inače kolegica Kristina Lučić-Andrijanić, koja je i u svom diplomskom i magistarskom radu se bavila glazbenim životom Zagreba između dvaju svjetskih ratova, je našla podatak da je paljetak za Edison Bell Penhalu snimio 30 ploča. Većim dijelom su to bili prepjevi stranih hitova i nešto i vlastitih autorskih pjesama, znači 30 ploča je 60 pjesama, znači na A i B strani ploča. I taj znači dio njegove djelatnosti unutar diskografske industrije je upravo ono na što ćemo se danas fokusirati, što ćemo danas slušati. Znači slušat ćemo njegove prepjeve stranih pjesama. Rekla sam već da su neke od tih pjesama dostupne u digitalnom obliku putem baza podataka, na primjer. Naša nacionalna i sveučilišna knjižnica je u sklopu projekta Zvuci prošlosti digitalizirala dio svojih starih ploča te snimke se mogu poslušati. Sličan je i projekt Virtualna brazda Nacionalne biblioteke Srbije, gdje su isto digitalizirane snimke nekih ploča Edison Bell Penhala. I treba reći i da postoje i slični projekti, slične baze podataka i drugdje u svijetu, pa smo onda putem nekih američkih baza podataka uspjeli doći i do originalnih snimaka, znači kojima se paljetak inspirirao, odnosno gdje su prvi puta objavljeni neki od hitova i šlagera koje je paljetak kasnije obradio i snimio za Edison Bell. Jedna od takvih pjesama je talijanska kancona pod naslovom Caffinera, čiji je autor Amerigo ili Americo Giuliani i koja je, kako sam uspjela pronaći, odnosno najranija snimka koju sam uspjela pronaći, je iz 1919. ili 1920. i izdala ju je Kolumbija. Izvođač je na toj snimci tenor Gaetano Luzzaro, pa predlažem da prvo poslušamo tu snimku, pa ćemo ju usporediti sa kasnijom paljetkovom koji je snimio 27. za Edison Bell Penhala. La canava in Caffinera fa i ferici nere belli, sta battendo tra i monelli per la strada tutti e lì. Cantò che una sera mi apprezzò a di fior, col visino policera nella miria piccinar. Dammi un colpo, ho tanta fame, ti hai la mamma, non te lo, ed il tuo basso, la parata, e lei triste, non lo so. Provai ma stretta al cuore quello sera, la mia casetta colpe Caffinera. Oh.
sad opet nešto reći pa moram micati mikrofon. Prije nego pustim Paljetkovu verziju, samo da kažem da je prijevod pjesme, prijevod naslova pjesme je ime ptice koja se kod nas zove Carić ili Palčić, nisam to sve sigurna, našla sam jedno i drugo. I pjesma je socijalne tematike, ako niste dobro čuli tekst ili ako ne znate u osnovi se radi o djevojci koja živi na ulici i koju protagonist pjesme sažali se pa je u domu, u svom domu. Ista je tematika i isti je zapravo narativ zadržan i u prijatelju Vlahe Paljetka, premda ima i nekih parametara koji su drugačiji. Ruha bijedna noge voce skitala se cijeli dan. Svako bi upreja je vidjeti da riva sam i tu. Jednog dana ja joj pridok i zapitak nježno nju. Imaš oca, imaš majku ili sestru, bilo ko. Ona reče, nikog nema, osim jednom, to je Bog. Od jada mi je srce htjelo kući. Odvedok malu kasnineru kući. Ona je bila ko ptica mala, radoć i sreću u kuću mi dala. Ja ne znam zašto bi je tako mila, da li je to ljubav ili nježnost bila. Teke prođe prije mala jako služi, ni se jada ni se tuzi, samo vene cijeli dan. Ja je pitam što je tebi, na što misli zani noć, ona reče proljeće je da je pusti moram pot. Nemaš kuće, nemaš majke, ni sa svijetu i kog svog. Ona diže ruke nebu, reče nek me štiti Bog. Od jada mi je srce htjelo kući, ne nađo krišenju u svojoj kući. Ona je bila ko ptica mala, radoć i sreću kuću mi dala. Ja ne znam zašto je tako mila, da li je to ljubav ili nježnost bila. Jedne noći kad se vraća svoje kući stare duše, nije zaveo sve je pute bijelio se tano dan. Na mom pragu neki predmet obuze ne grozen strah, kako krijem bijelim snijegom da se jedva poznata. Neki zrojnci, ja i sreto, mrze ruke, hladnu je gru. Nove voce, crne kose, ja zavrisnu kanaru. Od jada mi je srce cijelo kući, ponesok mrku kapineru kući. Ja puna se smrzla ko ptica mala, ona što radost i sreću mi dala. Još tako mrku, a mom srcu je mila, jer za me ona je tani. Nadam se da vam je bilo uočljivo, bez obzira na kvalitetu snimaka, da je ono što je drugačije je i orkestracija i zapravo glazbeni sadržaj ovih i uvodnog instrumentalnog dijela i interludija. Naravno, pitanje je zašto je tome tako bilo, da li je bila riječ o namjerno drugačijem aranžmanu ili
o jednostavno mogućnostima orkestra koji je pratio u izvedbu, a riječ je o jazz orkestru Shield Vlahović. Znači, bez obzira na to što zapravo još ne znamo zbog čega se aranžman u tom pogledu razlikuje, on zbog toga djeluje, zapravo karakter pjesme, premda je prepjev tematski se drži originalnog predloška, zbog toga zapravo ovaj prepjev zvuči dosta lakše, čak i to je i Igor primijetio, gotovo parodirajuće. Dok je u originalnoj varijanti instrumentala naglasak na ovoj, na flautističkom solu koji je kao neka vrsta light motiva koji prikazuje valjda tu ptičicu, pjevanje ptičice, i on djeluje gotovo operetno. S druge strane, znači ovaj instrumental Shield Vlahovića zvuči puno više kabaretski, puno ležernije. Da je stvarno bila riječ o dosta važnom dijelu pjesme, znači taj uvodni instrumentality interludi, dokazuje da su sve kasnije varijante ove pjesme su zadržale taj solo flaute, i da pače Igor je našao ovdje, znači u gradskoj knjižnici su izdane i note Capinere sa paljetkovim prepjevom, ali sa ispisanim tim solom flaute, koji je znači bio sastavni dio pjesme. Ne znam, možete doći pogledati ili možete i samo kratko, ovo su primjeri koje vam neću pustiti cjelovito, ali je znači u međuvremenu nakon one prve Kolumbijine varijante i Viktor je izdao 21. ovu pjesmu u izvedbi Silvija Gridelija, a inače je pjesma i kasnije, znači neko vrijeme koliko sam uspjela, znači nije izdavana, onda je opet bila popularna 60. godina u doba znači festivala i kad su kancone i šansone zapravo opet imale značajno mjesto unutar europske popularne glazbe, pa ću vam samo pustiti kratko te uvodne dijelove da čujete da je zapravo taj solo flaute zadržan ovdje. La llamaban la minera, a u verziji Claudia Ville, koju je izdala Četra 65. je da pače još i više, još i elaboriraniji taj solo. Znači, to je bio pripjev koji na neki način signalizirao to da rad na prepjevu ne znači nužno i slijepo kopiranje predloška, i da i u prepjevima ima uvijek mjesta za ono neku vrstu lokalnog kolorita, bez obzira što trenutno još ne znamo šta on znači. Da je moguće da znači i neku vrstu ispoljavanja vlastite kreativnosti, će možda bolje pokazati idući primjer Igorov, gdje se paljeta poigrao sa tekstom, ali više ćemo zanimati. Sljedeći primjer, sam zapravo već prije godinu dana naveo kao jedan razlog zbog čega bi trebali tu našu Šelak baštinu dakle, više čuvati, brinuti se o njoj.
i izlagao sam na skupu seminara arhivi, knjižnice i muzeji, ne bi li potaknuo kolege dakle, da sačuvaju tu našu zvučnu baštinu. I onda sam kao primjer uzeo jednu ploču koja se našla na našem depou gradske knjižnice među jednoj skupini gramofonskih starih šelak ploča koje nismo prvo ili smo znali da postoje ili ne, ali zapravo niko nije znao točno kako su te ploče došle u gradsku knjižnicu, zato što je to se desilo prije nego što mi koji danas radimo, tu uopće smo se zaposlili. Koliko smo uspjeli istražiti, te ploče su vjerojatno nakon Drugog svjetskog rata se počele prikupljati, međutim, kako su taj format zapravo zastario negdje tokom 50-ih godina, kad se glazbeni odjel otvarao 61. to je bio format koji je već bio zastarjen i on ga više, dakle, glazbeni nije počeo inventarizirati to, nego je počeo inventarizirati vinile. A ove su ploče ostale negdje između, znači, u tom nekom balonu. I zapravo su, eto, kao nešto između arhivskog materijala ili knjižničarske građe, to je sad negdje dilema između muzeja i arhiva i knjižnica. Evo, znamo da u nacionalnoj ima dosta ostavština i čapka i tako dalje, skupina, da li je to više bolje u arhivu. Nacionalna knjižnica, isto ovih ploča nema zato što je obvezni primjerak, ne sad točno, ali mislim li 50. godina tek uveden u zakon i tek ono kasnije 50-60. godina nacionalna dobiva primjerke iz svih izdanja gramofonskih ploča. Znači ovo je bilo prije toga, tako da te ploče nisu automatski dolazile u nacionalnu knjižnicu. Kao primjer uzeo sam, dakle, sa uvjetno rečeno B strane ove ploče, vidite jednu drugu stranu, ploče sa tim zagonetnim nazivom redukcija parodija je Haleluja. Sad, redukcija kao pojam, kako je vezija Haleluja, dakle, jedan religiozan pojam, sve to mene jako interesiralo, o čemu se to uopće radi, kakve veze ima redukcija i Haleluja, kako je to pjesma bila Haleluja iz tog doba koja je bila popularna. Kad sam upisao Google, dobio bi Leonarda Cohena ili neke religiozne stranice. To je ova verzija. Da najprije čujemo. Ovaj video sam napravio specijalno za ovu priliku, malo ilustrirajući sa ilustracijama iz časopisa iz tog doba. I budući da tekst nije toliko razumljiv, pa sam stavio titul koliko sam ja uspio čuti. Oh,
zlato orde, kratke putnje rote, barve mi niste za blumen dom. Postavljamo pitanje šta je to uopće, koja je to pjesma bila? Postoje neke vinilne presnike tih starih pjesama, međutim na njima nemate pjesme redukcije. I onda nakon jednog kraćeg istraživanja sam saznao da je skladatelj Vincent Humans, da je izvorno djelo Musical Hit the Deck, koje je izvedeno od 27. godine na Broadwayu, i da je ta pjesma je jedna od najpoznatijih pjesama, najuspješnijih pjesama Vincenta Humansa. Da su dva filma snimljena, prvi film je snimljen 30. godine, crno-bijeli, ali u boji, ali nije sačuvan u cijelosti. Drugi film je 1955. Znači ta pjesma, ona sam cijeli taj musical se toliko dugo održao da čak i poslije Drugog svjetskog rata je bio aktualan. Onda sam gledao, postoji jako puno izdanja Aleluje na engleskom jeziku, na francuskom jeziku, i onda sam ovako malo googlajući naišao na jednu stranicu francusku enciklopediju multimedia de la comédie musicale théâtre en France od 1844. koja je tako organizirana da unutra, dakle pod pjesmom Aleluja, se nalaze podaci o izvedbi, o tekstopiscima itd. Osim toga postoje i mislim da 34 navedena izdanja Aleluja, koje se mnoge mogu poslušati. Recimo ovaj na francuskom. I to je vrlo pregledno. Dakle, na primjer preglednog jednog web dizajna. Dakle, to su sve Aleluja, to je nekako orkestralna izvedba. Dakle, tražeći original, evo možda je ovo jedna od najranijih snimaka, gdje je polu instrumentalno, polu pjevano, znači samo jedan dio je pjevan. I ove američke engleske verzije uglavnom počinu sa refrenom. Počinu sa refrenom, onda ide onaj katastrofni dio, onda je to refren, znači instrumentalni refren. Stari sastav s recimo tubom, bas instrument. Thank you.
Suja, hallelujah, helps to shoo the blues away. Now there's Satan flying away, and he's creating grief and woe, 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 hallelujah, hallelujah, and you'll shoo the blues away. Previše vremena ne uzmemo. Ovo je jedan primjer kao jedan popurija iz opere, iz musicala, nećemo ga sad slušati, da ne. Ovo je, koliko se meni čini, najsličnija verzija Vlaha Paljetka. Sad ću poskočiti ovaj prvi dio, tu se ne dešava ništa. Ovo je plakat iz filma prvog. Dakle, dio nostalgični, ovaj taj dio, kad sam bio mali, bilo su svetkovine i tako dalje, ali kad dakle, jedno, ovaj, da, uražene, kao kad se osjećate osamljeno, pjevajte Aleluja, to je, dakle, iz originalnog musicala. Francuski tekst nema veze uopće sa tim religioznim konotacijom, nego je prenesen na dakle, godišnja doba, zima koja je neprijateljska, jel, prema ne, pa onda čekamo proljeće, pa kad dođe proljeće, onda je sve krasno. I tu je taj asocijacija kao, odnosno, kao leptiri, usporedba bijelih pahuljica, snijega sa leptirima. Naknadno sam pronašao, dakle, u ovom božićnom albumu Kulise, koji je objavljen, znači, krajem 28. godine, da je tiskana ta pjesma sa prepjevom Blanke Udove. I ona je dosta lijepo prepjevala ovaj francuski tekst. Međutim, evo, Vlaho Paljetak nije uopće se bazirao na to i on je, znači, napravio svoju parodiju koja, dakle, isto ima taj dio kao pjesme koja je molski, koji je bio nekaj nostalgičan, pa je bila ono zima. Znači, on je sad tu, dakle, opisao kako je kriza, kako ne valja vlada, ali jedan optimizam kako se to da okrenuti na pozitivu. Ono što je meni interesantno, to je njegovoj parodiji, kao inače kod parodija, što se, dakle, odnose na trenutne situacije. I on u toj pjesmi je ono opisao, dakle, to je bilo početak po datumu napisano na ploči. Se vidi, ima jedna posveta, prvi mjesec 29. godine. Znači, ploča je bila proizvedena 28. početka 29. 29. krajem 29. je bila kriza u New Yorku, pad burze.
godinu dana prije ubijen je Stjepan Radić, tako mislim, bile su svakakve nevolje, ali nekako kroz tu pjesmu, živeći se u to doba, sam shvatio da je to ta kraljevina, stara kraljevina Jugoslavija bila je zapravo jedno kapitalističko društvo koje na kraju i sama Edison Bell je propala. Znači nije bilo države koje spašavale to, nego to je bilo kako ide. Ne? I naravno to je moda, onda kratke suknje, to je bio novitet, bubi kop frizure i tako. Ono što bi se otvaralo kao neka pitanja, budući da se može pronaći, znači recimo Edison Bell Radio France, i objavio također još jedan Edison Bell, znači bilo bi zanimljivo vidjeti taj kontakt između tih firmi, koji je bio njihov odnos. Nažalost, nisam mogao čuti dakle, izvedbe tih drugih dviju ploča, pa sad ne može vidjeti koliko je dakle, neki doprinos naših glazbenika bio. Ali, međutim, vidjelo se da su naši glazbenici to svirali jako dobro. Znači, to onaj piano solo u sredinu, koje je to bio Shield ili ne znam to, oni su to svirali stvarno dobro. To je tak meni moj neki utisak da je ova izvedba naša Vlahe Paljetka najsličnija Francuskoj izvedbi, što bi moglo znači da je ta američka glazba dolazila nekako preko Pariza. To se vidi po kako je Blanka Kudoba pripjevala francusku verziju, nije pripjevala engleski original nego francuski. I ono što me jako interesira, ne znam da li se može saznati, ne znam koliko je to izvjesno, da taj film iz 30. crno bijeli, da li on bio prikazivan u Zagrebu. Evo, prepuštam dalje riječ. Malo smo ograničeni zapravo formom hibridno, jer zapravo je bila neka želja i da je slušalnica bude više interaktivna u smislu da je vi možete ulijetati sa svojim komentarima i sa svojim pitanjima. Vas u tom smislu ohrabrujem. Imamo još primjera nekih i glazbenih, imamo još i ploča, odnosno Igor ima i redukciju, znači i ovu ploču o kojoj je govorio ima kao ploča. Pa možemo i znači još iskoristiti naš gramofon. Inače ovaj gramofon je kupljen sredstvima Hrvatske zaklade za znanost. Ali znači primjere koje sam ja još izabrala imamo u digitalnom obliku. Prije nego nastavimo, znači da li netko želi nešto komentirati ili pitati u vezi bilo onoga što smo Igor i ja rekli, bilo čega drugog projekta ili ploča ili bilo čega. Ok. Inače, osim popularnosti italijanskih kancona i glazbe iz filmova, utjecajni su bili, odnosno jako su bili popularni u Zagrebu i u Hrvatskoj, naravno i njemački i austrijski šlageri. Pa u tom smislu su bili naravno prisutni i prepjevi i tog repertoara. Jedan od najpopularnijih skladatelja šlagera iz 20. i 30. godina bio je Fred Raymond, to mu je bilo umjetničko ime, a pravim imenom Raymond Friedrich Veseli. On je bio Austrijanac češkog porijekla i pisao je skladove i šlagere i glazbu za filmove. I dapače, upravo ovom pjesmom, znači Hab mein Herz in Heidelberg verloren, je stekao i neku vrstu planetarne popularnosti. Izvodili su ga onda ne samo europski, nego i američki izvođači i izdavala je tu pjesmu i američka diskografska industrija. Paljetak je tu pjesmu prepjevao kao u Heidelbergu Srce ja izgubim. Nemamo godinu kad je izdana, ali izdala je tvornica Edison Bell Penkala.
Ali se isto, ako recimo poslušamo... Ima komentara preko Zooma, pa samo čisto da me povremeno pogledaš. Super, ok. Dobro, evo samo da završim svojim primjerom pa ćeš nam pročitati. Ono što je možda čujno u odnosu na ovu Viktorovu verziju iz 26. Odnosno, pustit ću vam samo početak pa će biti valjda očito. Kuhačima u Zagrebu 20. i 30. jer ispada da, znači što je Igor rekao, ovi ansambli, odnosno konkretno Šil Vlahović, još je to bio jako dobro uigran i jako dobro usviran ansambl, jer su oni svirali mimo diskografske industrije, bili su gažeri, ali su se znači temeljili na gudačima i klaviru. Znači možda je razlog zbog kojeg se pribjeglo i drugačijem uvodu u pjesmi Kapinera i drugačijem aranžmanu ovdje, zato što jednostavno nije bilo puhača koji su to mogli izvesti ili nisu bili dostupni diskografskoj industriji. Irena, možemo? Evo mogu ja sad. A možda samo, možda ako ćete vi onda radi ovih na Skype-u, na Zoomu ponoviti onda, jer oni ne čuju što ja sad kažem. Možete se isto... mikrofon dati. Mislim da je isto. Možda je stvar u tome zato jer je ovdje i Igorov primjer i vaš. Zapravo nije sigurno da je izvor iz kojeg je Paljetak uzeo da je bila gramofonska ploča. Moglo je biti i notni zapis, pa stoga onda ove aranžerske stvari nisu u samom notnom zapisu, jel? Ili ne moraju biti. Onda je u tom smislu se pokaže neka veća sloboda. Jel? Ili ako je napravljeno na temelju gledanja filma u kinu, premda to mi je nekako manje vjerojatno za tvrdi. Premda nije isključeno, ali svakako mislim da treba uzeti u obzir i notna izdanja, a ne samo gledati u smislu slušao je tu i tu ploču pa je na taj način došao do toga. Tako mi se čini.
Pa, ako mogu reći, sigurno, sigurno notna izdanja, možda čak i ne ova koja su objavljena, nego koja su možda cirkulirala i prepisivana i to. Mm-hmm. I plus toga, ove 20. su doba radija, ne? Mm-hmm. Radio počinje i to je bilo ovaj može, kako se kaže, nije radija, ali to je nudno, koji je pogotovo niski val, je ono jako se široko rasprostire. Mm-hmm. Tako da to su sve ono, zanimljiva pitanja kako su to, ili su neki muzičari dolazili, mm-hmm, donosili neke, mm-hmm, note ili to. Mm-hmm. Evo sam par komentara od gospodina Ognjena Tvrtkovića koji nam se pridružio, ako sam dobro shvatila, je zbog dobro. Mikrofon, da. Ne, izvorno srce ja izgubih, koja istina govori o njegovom djetinjstvu provedenom u konfinaciji sa njegovim ocem i portirom ocem. I imam još jedan podatak za taj plan, ja neki se tu stao. A kako da riješimo mikrofon, Irene? Trebaš se tam isključiti. Isključi mikrofon. Jer me hvata šta. Zvuk isključi na laptop. Na laptopu? Na laptopu na zvuk. Ne, na laptopu zvuk. Da, onda moram izaći s... Ne, samo mutaj. Mutaj. Aha, tu. Tu, e. Čekam, ne te ja. I još drama se još... Čujem se kako. Dobro. Samo još napisao da je... Drama se... Evo sam još napisao. Samo. Drama se još igra u Kamenom teatru 55. Ima velikog uspjeha po cijeloj bivšoj domovini pa i šire. A pjesma se sluša sa dvostrukog albuma Vlaha Paljetka izdanog za TGP RPP. I jedan podatak za Najlu. Oskar Devojnika u gimnazijalcu Sarajeva vodio je jazz sastav i on je govorio da su imali apsolutno sve partiture uključeno sa svim američkim uspješnicama koje su stizale preko tadašnjih knjižara. To su 20. godine kad su promptno stizale. Mm-hmm. Ok. Čekaj, ja te rote podmijem. Možete sad. Ok, ovo ćemo možemo i kasnije pročitati ove, to nam... Znači, kad izađem sad iz prezentacije, moći ću vidjeti te sve komentare. Ne, jedino ako ne prijaš negdje, otići će. Dobro, ali ako ne prekinemo odmah, moći ćemo ih i... Okay. Dobro, ali nije bilo pitanja, bilo su više komentara. Da. Aha. Ok, dobro, htjela sam vas za kraj ili prema kraju pustiti i još jedan primjer prepjeva pjesme Freda Raymonda, s obzirom da je riječ o pjesmi koja je koja je također obnovljena 60-ih i to i sa ono puno širim dosekom i puno širom popularnošću. Naime, riječ je o pjesmi Schöner Gigolo, Armer Gigolo, koja je, koliko sam uspjela naći, prvi put objavljena 29. A 60-ih godina je prepjevao Louis Prima i zapravo ujediniši tu pjesmu sa pjesmom I Ain't Got Nobody, znači Just a Gigolo, koja se i dan danas prepjevava i obrađuje. A puno prije Prime i puno prije svega toga prepjevao je i Vlaho Paljetak za EVP. Thank you.
tvoje sreće. Niti vesku car, predstavoj se čar, to se više vratit neće. Ode sam je sjaj, ljubav je kraj, sreća ti se već ne sjeći. Pa ti bol mori grusti se starosti kolu, zanova samo pleći. Najviše se može vidjeti da je možda upravo diskografsko izdanje bilo predložak i paljetkom aranžman. Pa imate li sada pitanje ili komentara ili možemo otvoriti plesni podni? Hoćemo pustiti još neku. Aha, može. Da, pa ćemo. Evo ja imam još samo nastavak komentara od... Da se sad uključim ja. Od gospodina Vrtkovića. Dakle, treba pregledati zvučne arhive u Austriji i tada. Hrvatska je bila u jednom periodu, odnosno njeni dijelovi u sastavu tih država. Tamo su stvari jako sistematično sakupljene. Znam da negdje na dva mjesta Italije postoje zvučne arhive Slovenije. Hrvatska još nije kao država došla do toga da svakako zvučno izdaje nama svoj kobis. Kataloški broj. To je u Srbiji odavna praksa, to mnogo pomaže ovakvom istraživanju. To su tebi privatno slavu. Da, zato neke nismo uspjeli napraviti da ide na svima, ali imamo još jedno čudno. Možeš nam to možda negdje copy-pastat? Je, sve već te u copy-pastat ne smije. Mislim da li, samo možete hostovima slat poruke. I naime, još imam jednu. Dora Donatov je pitanje za preko Zuma, veli u kakvom su odnosu domaći hitovi, šlager i kancone kompletu, u Jugoslaviji bili usporedbe sa stranim hitovima, kvantitativna i kvalitativna s obzirom na pokrivenost u medijima. To je ona pitala, to je. Medijim, kojim medijima? Da, i u kom... Jel na kabaretskim predstavama ili na radijskim emisijama? Zumao? Ti si se sad mutala pa te niko ne čuo. Aha. Ne čujemo se tu. Ok, mislim da ono, neće ovaj sigurno odgovoriti na to pitanje, ali mi je nejasno. Znači, zapravo pitanje kakav je odnos stranih hitova i prepjeva? Znači, htjela je pitati... Meni sad se kamera ugasila. Dakle, u kakvom su odnosu domaći hitovi, šlagovi i kancone kompleti u Jugoslaviji bili usporedbi sa stranim hitovima, kvantitativno i kvalitativno s obzirom na pokrivenost u medijima? To će nam Dorak sa svojom disertacijom. Upravo tako ja pita. Pa te očekamo taj odgovor. Meni se čini zanimljivo, dobro sad ne znam da vas čuju ovdje na Zoomu ili ne,
Ali sad slušajući ovog lijepog žigova, mi se čini da baš da je to možda neki primjer koji nije toliko da reflektira ono nekako domaće iskustvo, ne? Nego da je baš lijepi primjer koji pokazuje kako su se stvari izvana, evo i preko tog nekog hita koji onda prepjevan i kod nas, ono nekako unosile kao prva mogućnost uopće takve prakse. Ne, mislim, možda sam u krivo, ali ne znam da je fenomen žigova u domaćoj sredini nešto što, kako bih rekla, što postoji i neovis, mislim što je ukorijenjeno nekoj domaćoj sredini. Pomišljam da je taj neki fenomen, znači žigova, da je nešto što se evo uvodi ono, kulturnu i društvenu sferu ovdašnje sredine, možda evo i preko diskografskih izdanja. Ja se zapravo nadam i nekako i očekujem da će se pokazati sve te razine i da ćemo nekako moći ono, analizom tih izdanja doći do svih tih razina, znači u kolikoj mjeri je bilo moguće i bilo moguće i znači čuti i strane utjecaje i to na koji način se, ne znam, neka moda prenosila i u naše prilike, ali u kojoj mjeri je i neka lokalna situacija, neki lokalni ukus ili lokalne prilike izbijale i kroz te prepjeve, da znači da dobije ono to neku vrstu i ono, lokalnog znaka. I mislim da su zato možda prepjevi i analiza prepjeva dosta pogodni za ono vidjet sve te razine i kako se to kako se to reflektira u ranoj diskografskoj industriji. Da, postoji. Da. Evo ovo što sam stavio, to je Edison Bell Electron etiketa i ti mene jednom ćeš prevarit znaj iz tom filma Valce za dva srca. Nema ovako pa ne tak. Znači za ovaj preko Zooma, da. Da znaju da je to, slušamo živu akustičku snimku. Da. Thank you.
Da, baš ste htio reći, to sad već ima i puhača i nekako... Da, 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 da. Je li to elektronička orgulica neka bila? Da, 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 zvučilo tako, ona kraj. Trombon... Da, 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 da. Okej. Okay. Šlus, aha, Irena nas zatvara, dobro. Možemo, ako imate neko pitanje i vi koji ste... koji ste fizički prisutni, možete ih jedno i nakon postaviti. Vi koji ste bili, ako niste uspjeli, koji ste bili putem Zoom-om, možete nam se i obratiti e-mailom ili nas osobno, bilo koga od nas kontaktirati ili preko službenog projektog maila. Hvala još jednom vam svima na dolasku i pratite dalje, odnosno trudit ćemo se slati pozivnice i za naše daljnje aktivnosti. Evo, hvala vam. Hvala.